koja već drugu godinu za redom smo ovdje, dakle u Gornjoj Brnjici, gdje je nastanjena podla Paketića i polako ova podla Paketića postaje tradicija, naravno u saradnji sa zamjenikom premijera svakako. Danas smo podali Paketića deci iz Gornje Brnjice, Kuzmina, Slivova, Rabovca i Starogradska. Sutra već nastavljamo dakle, tu podlu Prilužju, kasnije ćemo biti u Goraždevicu, zatim u nekim drugim snimima kao što su Klementina i Kosovska Kamenica. Danas smo podijelili negdje oko 200 paketića i svakako mislim da je deci sve ovo puno značilo, pre svega zbog toga što su imali priliku da pogledaju predstavu u izvođenju teatra Geto, što nemaju dakle, priliku da vide svakodnevno, a svakako da ćemo mi kao politički predstavnici nastaviti da radimo aktivno na poboljšanju uslova, dakle ove djece pre svega u školama, a također i u njihovim sredinama. Koju poruku da šaljete? Pa želeo bih da čestam dakle, pre svega svoj djeci sreće novogodišnje božićne praznike sa željom da budu još bolji i uspešniji pre svega u školama naredne godine. I glavna poruka koju šaljemo danas jeste da smo mi tu, na svakom mjestu, u svako srpsko dete, svuda na Kosovu i Metohiji i da ćemo nastaviti dakle, da budemo uz sve njih i u narednom periodu.